Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Evo, došla ta informacija da ipak ministarstvo spremno za razgovor, dakle upućen vam je poziv. Hoće li se to dogoditi onda u srijedu ili četvrtak s obzirom na najavu zasjedanja vaše udruge u srijedu? Mi imamo upravni odbor, ćemo svakako imati poslije tog sastanka. Prema tome, ministar je sad rekao u srijedu, ja pretpostavljam poslije podne ili u četvrtak ujutro, to sad ovisi o tome kako će se dogovoriti, to je tehničko pitanje, to mislim da neće biti nikakvog problema. Naravno da će predstavnici udruge hrvatskih sudaca doći na taj sastanak jer mi tražimo ispunjenje obećanja iz svibnja cijelo vrijeme. Dakle, tražimo ga već 9 mjeseci i naravno dobar je pomak to što je ministar nakon 19.1. sada prvi puta nas pozvao, odnosno rekao konkretan datum kada će to biti i ja se nadam da će to biti. Pitali su ga kolege za ponudu, on je rekao da neće ništa govoriti o tome, a očekujete li vi da on nešto ponudi i što? Mi čekamo novi prijedlog. Naša pozicija je vrlo jasna. Mi tražimo ono što nam je obećano u 5. mjesecu. To obećanje nije ispunjeno do kada je trebalo biti ispunjeno. Trebalo je biti ispunjeno do kraja prošle godine. Mjere upozorenja su upravo zato što obećanje nije ispunjeno i mi se nadamo da sad idemo u pravcu tog ispunjenja obećanja. Ja moram ponoviti, ovdje nije riječ o visini plaće, ovdje je riječ o sustavnom uređenju plaća, ovdje je riječ o indeksaciji, ovdje je riječ o platnim razredima i ovdje je riječ o materijalnim pravima, odnosno plaćama državnih službenika. Prema tome, to su 3 stvari koje su bile obećane. Mi se veselimo tome da ćemo konačno razgovarati o indeksaciji i o platnim razredima kao što je to bilo i obećano u 5. mjesecu. Dobro, razgovarali ste vi to već i prije o tome. Što bi vas nagnalo da ne nastavite mjere upozorenja, odnosno da kažete da je sve u redu, imate neki rok u kojem bi se, mislim, naravno to se ne može preko noći dogoditi. Bio mi je ministar Malenica prošlog tjedna tu i on je rekao da on može najaviti ubrzanje, ali da sad u ovoj cijeloj priči sa novim sustavom plaća ne može on to sad napraviti od danas do sutra. Mi se znamo da ne može napraviti do danas i sutra, ali mi tražimo ozbiljan pristup. Obećanje koje se ne ispunjava nije ozbiljan pristup. Prema tome, meni je drago da je ministar rekao da on traži konstruktivan dijalog i da je on rekao da će ministarstvo biti konstruktivnije, odnosno ono, i mi se nadamo da će to tako i biti. Ja znam da mogu biti dosadan, ali mi tražimo ispunjenje onoga što nam je obećano. Ja moram reći da je u 5. mjesecu smo mi izrazili određenu sumnju o tome hoće li sve to biti napravljeno u tom roku kao što je obećano. Ministar je tada čvrsto obećao da hoće, a to se nije dogodilo, pa se ja nadam da se sada nešto promijenilo u međuvremenu i da ćemo sada dobiti nekakvu garanciju ili nekakvu sigurnost da će to biti ispunjeno. Ja moram reći da dosadašnja, barem moja iskustva, sudaca od 1988. nisu baš previše sretna vezana uz obećanje Ministarstva pravosuđa. Ja se nadam da će se sada to promijeniti. Znači li to da onda ovoga puta računate na možda nekakav sporazum koji bi bio potpisan s nekim rokom? Pa gledajte, nikome... 1.5. ili 1.4. Gledajte, ja ne mogu o tome nagađati. Moramo vidjeti što će reći ministar. Nakon što ministar kaže svoje, mi ćemo naravno reći svoje. Biće upravni odbor 1.2. Dakle, u četvrtak. I čim dobijemo informacije od ministra, mi ćemo vrlo brzo odgovoriti na to. Što su za vas opcije, ne dođe li do dogovora, onda nastavak ovih mjera? Pa gledajte, vidjet ćemo što će upravni odbor odlučiti. Dakle, moramo se strpiti do četvrtka. Mi znamo da mjere sigurno traju do petka. Što će biti poslije? Ali to jest opcija da se one produlje? Čujte, kao što bi rekli u američkim filmovima, sve je moguće. Dobro, što se tiče ovoga do sada, dakle ovaj prvi tjedan, pale su teške riječi između udruge i ministarstva. Dogovor je moguć i unatoč tome?
Jest, naravno da je moguć dogovor. Pa gledajte, mi smo civilizirani ljudi, svi mi smo svjesni da moramo razgovarati i da se moramo dogovoriti na kraju. Meni je žao što su pale te teške riječi, meni je žao što je ministarstvo posegnulo za tim arsenalom, to naravno nije dobro. Mi se ne možemo i ne smijemo zapravo koristiti takvom retorikom. Mi možemo naravno reći da se malo smišljeno koriste podaci koje je koristilo ministarstvo. Ja ne znam je li to ideja ministra ili je to ideja nekog drugog, ali ja bih rekao da to nije baš najpristojnije. Koriste se podaci iz e-sustava, ali ne dosljedno, zato što taj sustav ne radi barem jedan dan u tjednu, pa onda se tu može postaviti naravno pitanja oko svih tih, ali pustimo sad to, te stvari su sada rečene. Naravno da to nije dobro došlo i nije dobro prihvaćeno. Naravno zato što, ne samo zato što je nepristojno, nego zato što je netočno. Ali A što je to točno? Koliki je odaziv na taj štrajk, koliko je ročišta odgođeno? Baratalo se prvih dana, barem od strane ministarstva, 20% odgode ročišta od običajnog broja. Da, ja imam ovdje podatke koje su nam dostavili suci sa područja Republike Hrvatske. Mi imamo negdje je odaziv na mjere upozorenja 100%, negdje je malo manje, negdje je 99%, negdje je 95%, kao u Karlovcu, Vukovaru, Varaždinu, Velikoj Gorici. Osijek, Slavonski Brod i Pula je 95% također. Prema našim podacima mi odgađamo negdje oko 1000 ročišta se odgađa, pri čemu moram napomenuti da su neka ročišta odgođena za kada se vidjelo o čemu je riječ i prije provođenja mjera. Prema tome nisu sva odgođena za poslije, nego su neka prebačena i na prije. Ja moram reći da se kod provođenja mjera upozorenja suci koriste zakonom, jer naravno moraju se koristiti zakonom jer su jedini oni ovlašteni tumačiti zakonom, i koriste se, otkazuju se ona ročišta u skladu s uputom predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske, gdje stoji da se otkazuju ona ročišta gdje će nastupiti nenadoknadiva šteta. Svi oni postupci, uključujući građansko-pravne i bilo koje druge postupke u kojoj se traži nekakva isplata ili naknada štete, to nije nenadoknadiva šteta, jer će se ta šteta nadoknaditi kada bude donesena pravomoćna odluka. Jer isplate idu od trenutka podnošenja tužbe, a ne od trenutka donošenja odluke. Dakle, to mislite na ove situacije oko djece i stvari iz obiteljskog zakona? Što se tiče postupka uzdržavanja, meni je sasvim jasno da bi ti postupci trebali biti hitni. Ja ne znam koji su razlozi, niti mogu ulaziti u konkretne predmete što se tiče razloga otkazivanja, odnosno dobro, je li točno da je čak 38% tih ročišta iz sfere obiteljskog zakona koja se tiče uzdržavanja djece i ostalog? Ja ne znam otkud ministarstvu taj podatak. Ja moram priznati da mi nemamo takve podatke, ali ja opet kažem, u postupku uzdržavanja djeteta gdje se očekuje nekakvo plaćanje nakon pravomoćnog dovršenja postupka, neće nastupiti nenadoknadiva šteta ako se ročište održi za 3 tjedna, ne danas. Ministarstvo kaže u svom priopćenju da neko dijete možda neće kupiti zimsku jaknu ili otići na izlet, kažu da to... Da, to je, ja bih rekao ovako, jedna populistično-patetična izjava. Jer i dijete koje bi dobilo danas, odnosno bilo ko, za kog bi se danas donijela prvostupanjska odluka, taj novac će dobiti tek nakon što ona postane pravomoćna. Možda je ministar mislio da je to za iduću zimu, što naravno ne bi bilo dobro. Dobro, ajde sad da izuzmemo tu jaknu ili izlet, ali u situacijama u kojima se donosi odluka o djeci u drugim sferama, a koje su po ovim podacima odgođene,
da je i jedno, što kaže iz ministarstva, to je šteta nadoknadiva. Iz vaše udruge su rekli da tu ipak će odlučiti sudac što je hitno, a što nije i da tu se onda da postoje razlike između toga što bi bila nadoknadiva šteta, a što je nadoknadiva šteta. U uređenom pravnom sustavu tumačenje zakona je u zadaći suca. Prema tome, ja znam da svako ima pravo na mišljenje, ali ono što je konačno je odluka suca. Pa tako i u odnosu na hitnost, pa tako i u odnosu na nenadoknadivu štetu. Može li obrazloženje biti zaključak udruge hrvatskih sudaca u nekom od odgoda ročišta, što kaže ministarstvo da je zabilježeno? Kako mislite? Da je u obrazloženju odgode nekih od ročišta definirano da je to temeljem zaključka udruge hrvatskih sudaca, što oni kažu ne može biti. Pa ja ne isključujem mogućnost. Samo po zakonu. Sva se ročišta odgađaju u skladu sa mjerama upozorenja i u skladu sa uputama predsjednika Vrhovnog suda i u skladu sa zakonom. To je li neki sudac napisao da mu je to bio motiv, to je pak druga stvar, ali imamo jasnu uputu predsjednika Vrhovnog suda oko toga i mislim u tom smislu i na temelju toga suci postupaju. Dakle, ništa sporno ako to i piše, kažete? Pa ja mislim, čujte, bitno je li odluka utemeljena na zakonu i je li postupljena u skladu s uputom. Dobro, ja nemam podataka da je bilo drugčije. Dobro. Koliko je bitna, je li bitna u udruzi hrvatskih sudaca podrška javnosti za ove mjere? A pitam to u kontekstu istraživanja koje je objavljeno u HTV-ovom dnevniku sinoć, prema kojem proizlazi da 65% ispitanih ne podržava ove vaše mjere. Da, ja sam svjestan tih podataka. Iz tog istraživanja proizlazi da svaki 4. ispitanik podržava. Mi smo čuli razloge zašto se ne podržava, ali nismo vidjeli razloge zašto se podržava ta mjera upozorenja. Prema tome, ja ponavljam, nije riječ o iznosu, riječ je o odnosu koja izvršna i zakonodavna vlast ima prema sudbenoj vlasti. Mi znamo da poslovni subjekti i da građani mogu biti trenutno zaustavljeni u ostvarivanju nekakvih svojih prava, međutim, mi nemamo drugi način da izrazimo svoje nezadovoljstvo, da se borimo za taj odnos koji sudbena vlast kao treća grana vlasti zaslužuje i treba imati u skladu s Ustavom u odnosu na zakonodavnu i izvršnu vlast. I ovo je nama za sada jedini način. Mi smo probali nekakve druge načine, pisali smo i Europskoj komisiji. Vlada je Europskoj komisiji obećala da će to riješiti do kraja prošle godine. To nije ispunjeno i ja znam da to ne izgleda lijepo i da neki građani možda trpe, ali evo ja bih opet molio za razumijevanje u smislu toga. To nije zbog toga da se nama dignu plaće basnoslovno. Nama je riječ i stvar u tome da imamo ustavno pravnu poziciju koja je propisana Ustavom i koju zaslužujemo prema Ustavu. Dobro, a biste li rekli da onda u ovim okolnostima je ta trodioba vlasti narušena ovakvim odnosom? Pa gledajte, to su možda malo teške riječi, ali ta trodioba, ako mi gledamo u povijest, je i taj odnos koji, ja bih rekao, gotovo sve izvršne vlasti imaju prema sudbenoj maćehinski. To misle u Hrvatskoj ili? Ne, ja mislim u Hrvatskoj. Mislim, to znam. Mi bismo voljeli da taj odnos materinski, a ne maćehinski. Mislite li da će se to onda promijeniti sad? Pa ja se nadam, čujte, da ne možete li vi uopće do kraja u ovome bez podrške javnosti, ako uzmemo u obzir taj podatak o tome da vas ne podržava? Pa gledajte, mi možemo samo ponavljati i objašnjavati i moliti da se shvati naša pozicija. Mi nemamo drugih mogućnosti osim pisati i upozoravati na ovo na ovaj način na koji upozoravamo. Mi upozoravamo na to, očito je da nas se sluša, očito je da su sada provođenje mjera postali određeni izazov za vladu, to je inače umanjenica za problem. Međutim, ne govori se o mjerama koje provode državni odvjetnici. I oni provode mjere. Pa ne znam je li to problem ili nije. Državni službenici su provodili mjere 7 tjedana.
Iako je nakon 4 tjedna su te mjere mogle biti završene zato što onaj prijedlog koji je na kraju u najvećoj mjeri i usvojen je bio nakon 4 tjedna na stolu ministra. Prema tome, treba malo dobre volje. Ja bih rekao ne samo političke nego i ljudske. Zašto ljudske? Zato da se ispune obećanja koja su dana gledajući drugu stranu u očima ovako kao što ja sad gledam vas. Dobro, kada već spominjate obećanja, možete li vi obećati pod navodnicima da riješili se sve ovo, slijedi onda učinkovitije pravosuđe s vaše strane? Gledajte, svi podaci koji su dostupni na mrežnoj stranici Vrhovnog suda pokazuju da se vrijeme trajanja postupka u Republici Hrvatskoj skraćuje. I ja ne kažem da je ono idealno, čak ne kažem ni da je dobro. I trebalo bi biti bolje. Međutim, svi podaci pokazuju da se sudac u Hrvatskoj rješava 800 predmeta godišnje. U prosjeku, jer koliko ima sudaca, a koliko ima predmeta svake godine se dobija, to su te brojke. Prema tome, to je mnogo više nego što radi sudac u Danskoj ili u Austriji, ali tamo je sustav drukčiji. Vi imate tisuće postupaka koje generira država sa nepoštivanjem, ne znam, ili kolektivnih ugovora ili nekakvih drugih situacija gdje se onda država je stranka u postupku, a ne bi trebala biti, da ispuni svoje obveze. To nije jedino, naravno. Ja moram reći da ima i sudaca koji ne rade dobro. Prema tome, ima takvih sudaca. Mi znamo da takvih sudaca ima i za takve suce postoji određeni lijek. Dakle, postoji stegovni postupak, postoje mogućnost razgovora predsjednika suda, dakle onog ko je nadležan da skrbi o djelotvornom radu suca i ja znam da se to radi. Prema tome, na tome se radi. Plus još treba tu edukacija, puno je tu sastavnica o kojima treba voditi računa. Suci su svakako jedna od njih. Edukacije koje se provede su svakako jedna od njih, ali i sustav nije baš najsretniji čim on godišnje generira 1.200.000 ili 1.300.000 predmeta. Dobro, tih zaostalih predmeta koliko sam vidio sada u zadnjem izvješću Europske komisije koja baš raspravlja o vladavini prava i medijima je 2022. 414.000 neriješenih. Ostalo to je za 11% manje nego što ih je bilo 2021. Što se tiče ovoga vremena, sad oni imaju tu po trgovačkim sudovima, građanskom sudu, općinskim sudovima, kaznenim predmetima, ovo su parnični, gdje je svugdje došlo do produljenja roka sudovanja, osim na županijskim sudovima gdje je to došlo na 965 dana s 980. Dobro, to su naravno, ta neka razdoblja su preduga. Međutim, moram ponoviti ovo što ste vi rekli. U nekim područjima se to smanjuje, u nekima se to povećava, ne drastično, ali razlog tome je bilo i ono sve što se događalo prije, a to nisu samo mjere upozorenja, nego i COVID. Vi kažete sad neki ljudi trpe, ali ovo što je proizašlo u toj anketi HTV-a, pa onda i drugi podatak da 63,8% nema povjerenja u hrvatsko pravosuđe, samo nastavlja na sve te ankete koje je radio i Eurostat o toj percepciji neovisnosti. Dakle, ona je 2022. bila 22% kod građana i 18% kod poduzetnika, a smatra se dakle vrlo niskom to povjerenje u pravosuđe ako je to ispod 30%. Dakle, zašto takvo razmišljanje imaju ljudi onda o pravosuđu, o sudstvu? To je, ja bih rekao, vječno pitanje na koje pokušavamo odgovoriti i odgovaramo već više puta. Dakle, to je složenost i razne situacije koje se događaju svaki dan u Republici Hrvatskoj. Ja moram reći da ti podaci koji jesu su zapravo bolji nego što su bili prije.
A to se može vidjeti po izvještajima predsjednika Vrhovnog suda, a može se vidjeti po ovome što je dala Europska komisija. Moramo voditi računa o svim mjerilima, dakle o svim činiteljima koji tu sudjeluju. Ne možemo izdvojiti samo jedan pa onda reći to je zbog toga. Međutim, iz ovog proizlazi da svaki četvrti stanovnik, odnosno svaki četvrti ispitanik, 25% ima povjerenje u pravosuđe. Neke političke stranke su sa 25% jako zadovoljne. Dobro, ja bih rekao vi zadovoljni s time? Mislim, pa gledajte, to je napredak. Život je jedan, hoću reći, vi kažete ovo je bolje nego što je bilo, ali život je jedan i kad neko čeka ne znam koliko godina, pa neki desetljeća da im se riješi neki problem. Mi smo rekli već više puta, svaki postupak koji traje 10 godina, ne možete to zapravo nikako opravdati. Vi možete dati razloge, ali i tu može biti kojekakvih situacija. Nekad to čak može biti opravdano, ali zdravorazumski nešto što traje 7 ili 8 godina, a moglo je biti dovršeno za 2 ili 3, koliko otprilike traje nekakav razumni rok, nije prihvatljivo. Naravno da suci nisu s tim zadovoljni. I suci koji na prvostupanjskom sudu svaki dan dolaze 3 do 4 nova predmeta, kada gledamo sve te podatke. Naravno da bi suci voljeli da im dolazi manje predmeta, jer bi onda mogli riješiti i ove Dobro, kako to riješiti onda? Kažete nešto je do sustava, puno toga generira država, ali evo recimo imamo sad recentan slučaj, ne moramo ulaziti u njega konkretno, ali radi se o ovome slučaju pjevačice Severine Vučković gdje za definiranje proceduralne pogreške na Županijskom sudu je trebalo 2,5 godine Vrhovnom sudu da kaže dečki, ovo je proceduralna pogreška, ajte iz početka. Zašto to? Ja ne mogu ulaziti u konkretnu odluku, niti zašto je to tako napravljeno, ali mogu reći da do prije 3 godine ili 3,5 godine na Vrhovnom sudu na građanskom odjelu bilo skoro 20.000 predmeta. A sada ih je, koliko ja znam, negdje oko 5.000. Prema tome, to je veliko smanjenje. Kolege na građanskom odjelu rade, ja bih rekao, vrlo naporno i vrlo savjesno da se to što imaju smanji još manje. Uvijek se gleda na to koliko je star predmet, da star predmet dođe što prije na rješavanje. Znam da se to radi i na županijskim sudovima i to je, ja bih rekao, pravac u kojem treba ići. Dobro, možete se složiti s ovim da bi moglo biti kraće vrijeme u kojem bi se utvrdilo nešto poput ovoga kao proceduralna pogreška? Ne da bi moglo, nego bi i trebalo biti. Ja sam rekao, dakle, sve što traje duže od, recimo, nekakvih 4-5 godina nije dobro. Ja bi sad mogao reći, ali pogledajte druge poredbeno-pravne sustave, pogledajte koliko traje u Grčkoj, u Španjolskoj, u Italiji, ali mislim, to zapravo ne znači nama ništa toliko bitno, jer nama je bitno, našim građanima je bitno, a i sucima je bitno da se predmet riješi što prije. Pa ne mislite valjda da je sucima drago odgađati predmet. Pa mislim, niti prvostupanjski, niti drugostupanjski suci nisu sretni u svemu tome. Osvrnimo se na još jednu temu, a to su najavljene izmjene Kaznenog zakona i Zakona o kaznenom postupku. Mislim tu na ovaj dio koji se tiče, dakle, otkrivanja sadržaja, izvida i dokaznih radnji neovlaštenog, što se uvodi u naš sustav. Kako vi gledate na to? Je li to potrebno i što će to donijeti? Samo vezano uz to ili vezano i uz femicid? Možete prvo za ovo, pa onda... Gledajte, za femicid je meni drago da je predlagač vodio računa onome što je sjednica kaznenog odjela Vrhovnog suda Republike Hrvatske rekla. Norma trpi određene nekakve nomotehničke nedostatke, ali sud će je primjenjivati i ja se nadam da će se to s vremenom i poboljšati. Naglašavam da Vrhovni sud Republike Hrvatske, a niti jedan sudac nikad nije bio protiv bilo kakvih zakonskih izmjena kojima se sprječava ili sankcionira nasilje. Što se tiče ove odredbe koja se zove neovlašteno otkrivanje sadržaja, izvidne ili dokazne radnje, to je jako politizirano. Ja bih se suzdržao od komentara koji bi mogli imati nekakvu političku konotaciju, ali ja mogu reći da je u odredbu sa pravnog gledišta trebalo ugraditi javni interes, a ne samo isključenje protupravnosti. Dakle, ono što... Dakle, sudu dati ovlast da tog kaznenog dijela nema ako je objava učinjena u javnom interesu, to imate
na 2 mjesta već u Kaznenom zakonu, prema tome ne vidim zašto to ne bi moglo biti i u 3. A je li ova odredba uopće potrebna, s obzirom na to da postoje već u zakonu? Pa gledajte, ovakve odredbe nema kao takve. Ja razumijem oni koji predlažu tu odredbu jer ne žele da se sudi u medijima, ne žele suđenja u javnosti. I mislim, to je sasvim, ja bih rekao, legitimno da se to zaštiti. Hoće li ova odredba to uspjeti ili neće? Ona, kada se već htjelo je uvesti, onda je trebalo i poslušati ono što je rekla sjednica Kaznenog odjela Vrhovnog suda Republike Hrvatske o tome da se ugradi javni interes u to. Mislim, kad sam rekao da postoji nešto slično, ali je neiskorišteno, ne postupa se po tome, odnosno nema tih predmeta. Očekujete li vi sad da će tu biti cijela poplava tih predmeta na sudovima, a pogotovo zato što evo predloženi kandidat za državnog odvjetnika novog se slaže s ovom i baš takvom odredbom? To hoće li biti poplava ili ne, ovisi o onome koji proizvode vodu, odnosno stvaraju kišu, a to je u ovoj situaciji državno odvjetništvo, jer na njima ovisi o tome hoće li te postupke pokretati ili ne. Sad kad sam to pitao, onda imate neko mišljenje o kandidatu, vašem kolegi sucu? Pa naravno da imam mišljenje, ali to nije primjereno ovdje iznositi. To je stvar sad političkog postupka, prema tome to je ušlo u političku sferu jer je to po zakonu politički postupak sa političkim razlozima. Meni kodeks brani da se o tome izjašnjavam. Hvala, gospodine Brčela. Molim lijepo, hvala na pozivu.